Hrvatska građanska inicijativa je stranka koja vodi računa o ljudima i snažno podupire razvoj svakog pojedinca. Mi smo politička obitelj koja intenzivno sudjeluje u afirmiranju vrijednosti civiliziranog svijeta i doprinosi rješavanju društvenih problema. S iskustvom i znanjem, mudrošću i energijom vodit ćemo politiku na korist svih Tivčanki i Tivčana, jer Tivat je naše mjesto pod suncem.